Hrvatskoj elektroprivredi saborskom Frane Barbarića. Mislite li da će ovim vladajući uspjeti zapokati priču o aferi plin za cent i o onoj nabavci 100 milijuna eura vrijednog plina od PPD-a? Puno toga su vladajući do sada uspjeli zakopati i zaspinati javnost na svoj način. Smatram da Andrej Plenković smjenom Barbarića radi ilegalne gradnje nije oprao svoje ruke, izravno je odgovoran za plinsku aferu broj 2 plin za cent. Ono što je tragično, a mislim da to naši građani trebaju znati, da sad parafraziram i samog Andreja Plenkovića, ona naknada štete iz državnog proračuna koja će sada ići HEP-u jer je HEP u gubicima, e pa to je njegova šteta, tu štetu su stvorile njegove uredbe, njegov dogovor sa Franom Barbarićem i Pavom Bujnovcem i mislim da hrvatski građani ne smiju dopustiti da se ta ekipa bogati na njihov račun.